generalna koja će vrijediti od 1.4. za građane i poduzetnike. Vidimo da se brusi nekakav već nacrt. Danas na vladi jest zapravo to da bi plin ostao i dalje na dosadašnjim stopama. Što mislite o svemu? Pa mislim da je to dobro, ali pojedine mjere su kap u moru spasa za kućanstva. Ali dugoročno to nije dovoljno dobro. Vi dugoročno trebate omogućiti ljudima ne da preživljavaju, nego da mogu pristojno živjeti. A vi ćete im to omogućiti ne ako vi njima dodjeljujete mrvice sa stola, nego ako im omogućite veće plaće mjesečno. A to ćete im napraviti tako da povećate neoporezivi odbitak na 5000 kuna, tako da smanjite porez na dohodak s 20 na 15%, tako da uvedete jednaki dječji doplatak za sve, za svu djecu, i pravedan i veći od onoga što je danas, pa će u konačnici ljudi, odnosno obitelji, na mjesečnoj razini imati više novaca, moći će pristojno živjeti. To bi trebao biti dugoročni plan vlade. Za sve ovo što sam vam naveo, vlada ima dovoljno novaca. Vlada je u zadnjih godinu i pol dana na godišnjoj razini uprihodila kroz PDV zbog rasta cijena više od 30 milijardi kuna godišnje. Dakle, oni imaju za to novaca. Postavlja se pitanje zašto to na takav način ne rade. Zašto ljude čine financijski ovisnima o njima? Pa zar ne bi bilo ljudski, pravedno, pošteno, čestito da ljude učinimo financijski neovisnima? Da imaju oni jednaku priliku, oni imaju pravo na život, na rad, na slobodu, na sve, jednako kao i predsjednik vlade. Zašto im onda ne damo pravo, priliku na ono što oni imaju pravo, na pristojan život? Ako vlada već za to ima novaca, a ima,